Košarkaški klub Dubrovnik misli ozbiljno. Cilj i ambicije su jasne, biti najbolji u prvoj ligi, iduće sezone igrati najjači rang. Potvrda tome je i potpis na ugovor Petra Dubelja, koji je prošle sezone s košarkaškim klubom Cedevita Junior ostvario plasman u najjači rang hrvatske košarke. A tako je da, evo, nakon godine provedene u Zagrebu Cedevita Junior, jedne jako lijepe godine i sa jako puno stečenog iskustva, vraćam se doma u Dubrovnik, imamo neke ciljeve, ambicije koje je klub postavio, to je napad na Premier ligu i eto, nadam se da ću uspjeti pomoći ekipi. Okosnica momčadi ostala je na okupu, a Dubelj ističe kako je već sad jasno kako će Dubrovnik biti jedan od favorita natjecanja. Pa tako je, već je bilo nekih pojačanja kao Filip Vujičić koji se vratio iz Zadra, mladi Lovre Klarić također iz Zadra, ali naravno očekujemo još pojačanja koji će pomoći da se ostvari cilj. Dubelj ističe kako se vratio doma prije nekoliko tjedana, unatoč tome nastavio je s treningom u dvorani, iako je službeni početak priprema sredinom kolovoza. Dodao je kako se nada da će biti od pomoći klubu, kako je pomagao Cedeviti da ostvari ulazak u HT Premier ligu. Uspio sam ostvariti to i nadam se da sam stekao to neko iskustvo ulaska u Premier ligu, tako da nadam se da ću biti od pomoći ekipi. Prema informacijama s kojima raspolažemo, uprava kluba razmišlja o novom pojačanju, a riječ je o Amerikancu koji je igrao u prvoj košarkaškoj ligi u Tunisu.